Nikada nisam ni prst uganuo. Baš nikad. Od ovog trenutka ne smijem biti jedini koji poznaje formulu čarobnog napitka. Što? Oči ću u potragu za mladim nasljednikom, komu ću otkriti recept. Što? Strašno je, Obelixe. Zamisli da moć čarobnog napitka padne u ruke krivim ljudima. Faktorix. Imate li u glavi spisak perspektivnih galskih druida? Mislim da imamo neke bilješke. Neke bilješke? Bilješkice po domaće. Bilješkica? Tko zna škica? Tu imam najneznalice. Ti nisu u stanju niti skuhati žgance. Ovdje su trajavci, no ipak uspijevaju napraviti 2-3 stvarčice. Mene zovu Magnetix. A to su baš dobri. Rista, aj ti oladi malo. Ave Cezare, taj napitak ću ti donijeti ja. Napitak onih luđaka? Što to mutiš, Smradiksu? Večeras će odzvoniti kraj tim brkatim budalama i njihovom selu. Odzvonit će Asterixu. Ovo prelijem tu. Što, briješ da si druid? Ne vidim zašto bi to bilo teže od posla prodavača ribe. Napad! Brzo, Obelixe, juri! Kojeg od ovih bradonja treba kresnuti? Zašto to opet stavljaš? Znaš što se dogodi svaki put? Promijenio sam! Ako do 10 nije eksplodiralo, znači da je dobro da neće eksplodirati. Spreman? Ako si dobar druid kao što si prodavač ribe, bit će veselja. No, što imaš za reći, debeljko? Što je maca popapala jezik? Možda se malo zabavljamo ti i ja. Izgleda da je gotovo. Da, nekak mi se čini da sam pri kraju kraja.